baby. I've been sitting back, heading south. Car sick on a Tuesday. Missing cash, blacking out. Heartless in a few ways. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Evo znači, nastavljamo serijal Unikatni poslovi na Sampu. I evo, danas sam ušao na jedan server koji se zove Story Life. Ovdje iza mene na ovoj tabli imate dole IP servera, a u sredini TeamSpeak server, znači Story Life se zove server. I dakle, tu sam našao jedan unikatan posao, a to je posao farmer. E šta se radi u poslu farmer? Znači, tu ljudi muzemo krave. Vi ste možda već vidjeli prije negdje taj posao, a ja ću sad vama pokazati kako izgleda taj posao. I evo, znači, prije svega da vas odvedem u biro rada, da vidite kako su ljudi fino odradili mod. Znači, veliki pozdrav za ove admine. Jest da mi ne vjeruju da sam ja pravi Neven ovdje kad sam se pojavio sa ovim nikom. Evo neki Luka. Pozdrav za Luku. Luka, žuri, ne mogu ti stati, inače bih te povezao. Evo vidite kako je ovaj ovdje mod ulice odrađen fino. I dobro, znači biro rada se ljudi nalazi ovdje. E, nisam uključio chat. Evo pogledajte sad. Prođemo kroz ova vrata i kucamo poslovi. Sad vam neku animaciju ono otvori. Pogledajte, evo znači taksista, potreba nivo 1. Idemo sljedeći posao. Evo znači piše dole opis posla. Znači vaš zadatak je počistiti nepotrebna vozila po gradu i isto tako javiti se na poziv od građana. Znači piše vam koliko je plaćeno, vrijeme čekanja i ugovor 5 sati. Znači potreba nivo 1 da se zaposlite ovdje. E sada, pošto ima mnogo ovih poslova, evo ja sam izabrao znači farmer. Također imamo i žito prvoga posadite sa traktorom, zatim kombajnom posiječete i onda ručno nosite u skladište. Mlijeko, muzete, krave itd. Sad ću ja znači pokazati kako se to radi. Potreba nivo 2, vrijeme rada žito oko 7 minuta i mlijeko oko 10 minuta. Plaćeno mlijeko je 5000, a žito 500 dolara samo. Znači imamo još ovdje nekih zanimljivih poslova koje ćemo vjerovatno u nekom sljedećem klipu raditi. A ja ću sada da odijem do farmera da vam pokažem šta se to tamo radi. I evo da znači ispred farme, pogledajte na kojoj lokaciji, gdje se inače nalazi DR organizacija na nekim drugim serverima. Znači dobro je izmapana. Evo vidite, znači ovdje imamo krave, ovdje imamo ova neka auta kojim prevozimo mlijeko, ovdje imamo kombajne i tako to, traktore, znači baš je fino odrađeno. Prije nego što počnem da pročitam pozdrave koje ste tražili u prošlom klipu, a vi ako hoćete pozdrav u narednom klipu, slobodno pišite vaše nikove dole u komentare. Dobro, znači donacija nije bilo ovaj put, tako da odmah krećemo sa pozdravima. Pozdrav za Besok Skulenović, Valeri Galaks, Vuk Mitić, Drmex, William Armando, Vladimir Jovanović, Marko Kolesarić, Dwayne Karl, Elvin Martinez, Predrag Mijatović, Harun Bešić, Antonio Brajko, Lax Boss, Dalibor Antiks, Alessandro, Stipe Emoš, Čeran, Bojan Damjanović, Gardati, Johnny Mandez, Lazar Vasković, Elmas Golubović, Milan Vuković, Leo Angelo, David Jole, Marko Stanišić, Michael Švat, Mitić i Odel Beckham. To je to što se tiče pozdrava. Ja ovo mogu sada vratiti i idemo sada po opremu. Oprema se nalazi evo ovdje. Znači dođemo ovdje ispred na ovu ovdje majicu što se okreće i ukucamo uniforma. Uniforma. I evo znači to je ta uniforma, pogledajte kako izgleda, kako nam je ovaj igrač lijep. Evo imamo neko drvce u ustima, trava, šta je ovo već. I dobro, i znači ako ne znate komande za ovaj posao, ukucate ovako kosa crta komande i nađemo posao. I evo znači uzmi sjemenke, muzi krave, uzmi kantu, prekini posao i tako dalje. Sada ću vam ja sve pokazati. Ovdje uzmamo kantu. Znači to se nalazi kod ovih kamiončića i sada kucamo uzmi kantu. Evo vidite, znači sada igrač uzme kantu. I sljedeća nam je komanda muzi krave.
ali prvo moramo da odradimo verifikaciju, verifikacija. Samo ukucamo ova tri broja što ovdje izađu, 562. Evo, znači, sada možemo ponovo kucati muzi krave i možemo početi sa radom. Znači, ovako priđemo ovdje. I evo, sad se ovom sagnije dobro odrađena animacija. I sad kao ovaj muze krave, pa ustane i sve ovako redom idemo, ljudi, obiđemo ove krave. Znači, ne znam koliko ima krava, možda desetak. Tako da, tamo piše u birovu rada da za ovaj posao treba 10 minuta rada. I evo, znači, sada idemo sve ovako redom da pomuzemo ove krave. I evo, ostala nam je posljednja, ljudi, krava za danas. Prilazimo i posljednjoj kravi da vidite kako to izgleda iz first persona. Pogledajte šta čovjek radi, znači taj rad, ovo nešto svo vrijeme. I tako pomuze i završeno. Znači sada, evo kaže gore u chatu, završilo ste sa kravama, ubacite mlijeko u kamionet, pritisnemo lijevi klik da ubacimo. Znači ovako lijevi klik. Evo, znači on se sage nešto da ubaci mlijeko. Sada uđem u kamionet i idemo, znači, sada na prikazani marker na radaru, a taj marker se nalazi u ovom gradu ovdje. Znači ovdje je ta mljekara. E, ja ću vam sada pokazati put do tamo. I evo, znači, kada dođete na ovu ovdje raskrsnicu, znači i ovdje skrenite. Jer ako nastavite pravo, imat ćete lagove i vjerovatno će vam pasti skripta, kao što se meni dešavalo nekoliko puta. To je zato što na ovom serveru možete kupiti ona imanja i odete, znači, na pijacu, kupite sjemenke za neko voće da sadite i onda vam, ne znam za koliko, za 2-3 sata izraste ono veliko drvo. I to napravi, znate kakav lag na server. To je prije i Skill Arena imala, pa je to ugasla, izbacila taj mod imanja. Znači, idete svo vrijeme ovim putem kuda sam i ja došao, jer tako izbjegavate taj lag i neće vam pasti skripta. Približavamo se markeru, marker se nalazi inače ovdje. Tu je ta mljekara u kojoj moramo da ostavimo mlijeko. Evo, znači, stanemo u ovaj marker. Nemojte se prepasti ako vam ne nestane ovaj marker, mislit ćete da vam je pala skripta, ali nije. Znači, izađemo ovdje iz kamiona, pritisnemo lijevi klik da uzmemo mlijeko i idemo ovdje u ovu garažu. Znači, ova garaža se nalazi ovdje, ima neki uzvičnik unutra i evo opet pritisnemo lijevi klik da prodamo mlijeko. Gore piše u chatu, ostavili ste kantu, sada se vratite na farmu autom koji ste došli. I znači sada ponovo se vratimo tamo na onu farmu i onda dobijemo platu. I evo nas, znači, došli smo na farmu, stajemo na marker i evo, znači, završili ste sa poslom i zaradili 5000 i imamo bonusa nekog $53. I znači, to je to što se tiče ovog posla muženja krava. Ako hoćete da vidite u sljedećem klipu kako se žito ovo sadi, pišite slobodno komentare, pa ćemo možda kasnije i neki drugi
posao obaviti na ovom serveru, naravno koji je unikatan, kog nismo vidjeli do sad na drugim serverima. I evo, znači, primijetio sam da ovdje imamo zasađene neke voćke, pogledajte kako počne lagovati, znači o ovom sam vam pričao, pogledajte, znači 12 fps-a je trenutno, tako da biste to izbjegli, idite onim putem koji sam i ja došao. I eto ljudi, to bilo to što se tiče ovog klipa, hvala vama na gledanju, mi se vidimo u nekom sljedećem, a do tada pozdrav!